iskazali ste već svoj stav u ovim mjerama. Danas je stožer donio nove mjere za Jadransku zonu, Jadransku Hrvatsku. Dakle, postrožene su mjere u smislu okupljanja. Ograničavaju se okupljanja za one koji nemaju COVID putovnice, niti mogu pokazati test. Ali isto tako i za one koji imaju, ograničavaju se na 1000 ljudi. Na neke destinacije ove se mjere zovu mjerama koje bi trebale spasiti sezonu. Na nekim destinacijama, recimo poput Zrča, oni imaju na festivalima ispod 12.000 ljudi, imaju stroge kontrole. Koliko su logične takve stvari, jeste inače informirani koje su te mjere danas? Nisam i rekao sam što mislim, vidim da premijer misli slično, da je to rekao na nekom zatvorenom sastanku, što je sjajno, što više sastanaka. Ja ću ići plavom tamo gdje drugi ne idu kopačkom, kao i obično, jer ja takve stvari moram reći. Dakle, ovo što sad radi stožer je igra po tuđim pravilima i oni nemaju istinu. Ovo je taktiziranje da bi se ne spasila sezona koja izgleda dobra, nego da nam ne bi mogli ništa prigovoriti, da to lijepo privedemo kraju. A onda sam, što se tiče turizma, jer ovo je sve radi turizma, ne, mora biti, veliki optimist, jer vidim i ove godine da je interes za Hrvatsku enorman, imat ćemo opet koristi od tuđe štete, što je lijepo, ali treba biti svjestan to. To je posljedica zatvorenosti nekih drugih tržišta, dakle interes za Hrvatsku je ogroman. Biće veći i barem jednak, ako ne veći i sljedeće godine, barem već nekoliko godina. I ono što je najveći izazov, jer ovo će proći na jesen, to je manje više gotovo, da Hrvatska zaista počne upravljati svojim turizmom, da napravimo, ako možemo, analizu, dakle što se sve iznajmljuje, tko plaća porez, koliko je državljana drugih država Europske unije koji su ovdje kupovali nekretnine i rentaju ih ili uz minimalne poreze ili čak ilegalno, to nam dakle, to uništava našu moru. Hrvatska ne mora i ne treba biti za najbogatije, jer onda neće biti ni mjesta ni za Hrvati. Hrvatska ne može biti dakle, apartmanski deponij Evrope. A to se zadnje godine pretvara. Dakle, previše ljudi u kratkom razdoblju. Previše. Da. Ljudi kojima, ako ćete baš izravno, ne naplaćujemo dobro. Dakle, premijer se složio sa vama oko ukidanja mjera u rujnu, navodno je tako rekao. Mislite li da će do toga doći, s obzirom da stožer i njegov potpredsjednik vlade zagovaraju? Stožer radi ono što je Plenković kaže da radi, on se konsultira sa ljudima u svom kabinetu i sluškuje šta se događa u Evropi. Ja u ovom trenutku, ponašanja stožera, odnosno Plenkovića, ne stožera, ocjenjujem racionalno. Tako bi i ja u ovom trenutku, ja bih puno stvari dok nije bio zadnjih godina dana, ali u ovom trenutku bi tako i ja. To je jedno što se tiče prijetnje i nametanja obaveze ljudima da se cijepe, to neće nikom pomisliti. To je put u tiraniju, to je nepovedivo. Previše ljudi se ne želi cijepiti, ja mogu samo svaki put reći ljudima cijepite se. Dakle, nemojte vjerovati meni, vjerujte celebritijima, onima koji vjerujte na kraju krajeva milijunima ljudi koji su do sad cijepili. A ne znam, možda im nešto za 5 godina bude. Možda muškarci ono sa 65 godina budu nepovoljni. Tako je nema. Kad smo već kod mjera, jeste primijetili da unutra nije bilo razmaka maske? Pa zdrav narod. Mislim, zdrav u glavi. Bura puše. Zdrav u glavi. Drugo, ne znam koliko je ljudi cijepljeno, ali to ono što govore. Ja sam cijepljen. Svi koji su cijepljeni mogu mirno stati. Oni koji nisu. Dakle, cijepljenima ne mogu navoditi. Cijepljeni će teško klinička istraživanja sve više pokazuju zaraziti necijepljeni. Dakle, mogu se međusobno kontaminirati oni koji se nisu cijepili. Ako su oni spremni živjeti s takvim teretom, neka žive. Ko sam ja da im određuju pravila života? Da ugrožavaju one koji su se cijepili. O tome se radi. A to je poznato. Sad je počeo na zapadu džihad protiv onih koji se neće cijepiti. To je u nekim zemljama 10% ljudi, pa onda i nemaš problema. U nekim državama je to 50%. U Bugarskoj, Rumunjskoj se nije cijepio niko. To su isto članice Europske unije. Hrvatska je ta. Nije tako loša. A s druge strane se ide na ograničavanje onih koji se jesu cijepili. Dakle, ako se sad ograničavaju skupove za cijepljene, one koji imaju putovnice... To se radi zbog Evrope, dakle, dajte ono, da ne moramo baš sve nazvati pravim imenom.